Pozdrav, svi dobrodošli u Kako ubrzati vaši kompjuter. Evo, primijetio sam da sam neke postavke pogrešno vam natuknio kako ih podesiti. Znači, osim onog komentara koji sam napisao u ome, kako bi rekao, na onom prvom videu, sad ću vam pokazati šta morate ipak vratiti da bi vaše računalo bilo brže. Naprimjer, prvo idemo, znači, ovdje, sam tren. Znači, evo, idete ovdje i vratite ovu postavku ipak, znači nije bez razloga preporučeno. Mada možda ipak se može gasiti, jer nisam primijetio da kad sam to upalio da je bilo brže da sam upalio kompjuter. Tako da još ću testirati pa ću napisati u komentaru da li to treba gasiti ili ne. Ali ono što sam primijetio da ipak treba vratiti kako je bio, to je jedna druga postavka na drugom mjestu, ali ću pokazati prvo ovdje što sam zaboravio pokazati. Znači imate, dobro, imam ja ovo AMD Ryzen balance, hypermouse i šta znam. Vi ako nemate vaše profile za vaš procesor, kao u slučaju ja što sam dobio sa AMD chipset driverom, tako se to zove, ako nemate te njegove postavke, nema veze. Možete upotrijebiti ove ovdje, na primjer, i sad ako želite provjeriti da je sve kako spada, idete ovo na promjeni postavke. Sad ovdje možete, na primjer, na red da se nikad ne ugasi monitor i šta znam te neke postavke. Kompjuter se neće nikad staviti u mirovanje, to jest ako skidate neku igru preko noći, ne znam koliko je pamet ostaviti da se monitor ugasi, iz nekog razloga mi se čini kada se monitor ugasi da onda svejedno prekine se do od te igre ako skidate preko noći. Tako da njega najbolje nikad nastaviti da se i on ne gasi. A zato se odijete sa svih društvenih mreža na koje ste prijavljeni na vašem kompjuteru i na primjer na Steamu se idete na offline mod ili na Discordu, se jednostavno ono ugasite ga i eto. Na primjer, ono što želite provjeriti je ovdje, znači promjena dodatnih postavki i napajanja. Idete skroz dolje i onda kliknete ovdje. I ovdje morate provjeriti da li je 100%. Ako slučajno nije, morate naraditi da bude 100%. To možete kliktajući, a možete, ja vjerujem, i napisati. Sad napravim. Da, mogu i 10.000, na primjer, ali mislim da do 100% ne može ni ići dalje, zato što je u postotku. A postotak nikad ne ide od 100%. Naprimjer, minimalno 100% da bude i maksimalno 100%. To mora biti upaljeno, to sam zaboravio pokazati u prvom videu i drugome. I to morate naravno primijeniti. Dobro, sada, ja ne moram pošto je meni to već naredito, ali vratit ću na primjer ovaj Ryzen High Performance. Ne znam koja je razlika, možda je nikakva, možda minimalna, nije ni bitno. Druga postavka koju sam ipak primijetio da se zbog nje brže pravi računalo je ova. Idete na ovoga postavke, znači na Windows 11, idete računi i ovoga mogućnost prijave i vratite ovo, znači zbog ovoga mi se moje računalo, barem meni sporije pa ovo kad je to bio upaljen ovako. To ipak vratite kako je bio ovoga, to je možda najveći opcija koja možete ostaviti ugašeno da bi ovoga kompjuter se brže upalio. Tako da onu postavku ću još testirati, kao što sam rekao. Ovo ovdje, znači... Opa, ja sam kliknio nazad, čini se. Znači... Ovo ću pravati ugasit pa ću vidjeti da li će se mrvicu brže paliti kompjuter. To ću još testirati. Pa ću, kažem, u ovom videu koji sad snimam, dati komentar, napisati, znači zakačiti sve i reći brže se pali, sporije se pali. Ako se brže pali, napisat ću, ako sporije, isto ću reći. Tako da eto. I uglavnom, to bi bilo to. Ovo je treći, mi sam dobro pokazao, treći ovoga video koji kako ubrzati vaše računalo ili učiniti ga svojim. A vama, ako vam se svidio, ostavite like, pretplatite se još i vidimo se u nekom drugom tutorialu. Ćao, čao.